U cijelome svijetu danas se slavi Međunarodni praznik rada, odnosno 1. svibanj. A ekipa portala Baranja Media danas će posjetiti nekoliko poznatih destinacija na kojima se tradicionalno slavi ovaj neradni dan. Trenutno se nalazimo na vikend naselju Puškaš i idemo provjeriti kako to danas se odmaraju i kako feštaju Baranjci. Feštalo se tako već dan ranije diljem Baranje, a kako se 1. svibanj bez tradicionalnog odlaska na piknik uz pivo, roštilj i sportske aktivnosti i dobro društvo ne može ni zamisliti, potvrdili su nam mnogi, te zaključili da je najvažnije od svega da roštilj uspije i da se dobro provede, a sve ostalo manje je bitno. I dok je lijep i sunčan, čak i prevruć prvosvibanjski dan, mnoge Baranjce izmamio u prirodu, oni najhrabriji odlučili su osvježenje potražiti na poznatim kupalištima, te možemo reći i otvorili ovogodišnju sezonu kupanja. S obzirom da je lijepo vrijeme, jel se planira se kupa danas? Naravno da iskoristimo taj lijepi sunčani dan, svi kolektivno skačemo s vodu u vodu i sve to. Znači, osim što uživamo, što pijemo, što se družimo, odjeli smo se tancem. Ja sam prvi put na Puškašu i baš mi se sviđa i mogu bi ponovo doći ovdje. Ne samo za 1. maj, već i ovako, tu i tamo svaki subote se mediće. Uglavnom u prirodi, uz roštilj i zabavu u dobrom društvu, diljem Baranje proslavljen je ovogodišnji praznik rada.